Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. 2022. godina bit će nezaboravna za ova tri horoskopska znaka. Očekuje ih prava magija života, život pun blagostanja i sreće. Kraj godine nam se polako približava, stiže nam vrijeme kada postavljamo svoje želje i namjere, kreiramo ciljeve i težimo nekim novim snovima i uspjesima. Nadamo se i vjerujemo da će nam 2022. godina donijeti puno radosti i lakoće, a prema navodima astrologa očekuje nas inspiracija, rast u karijeri, blagostanje i financijska sigurnost. Astrolozi također ističu da se tri horoskopska znaka izdvajaju po sreći u 2022. godini. Za njih će ona biti nezaboravna. Ovan. U 2022. godini mnoge ovnove čeka zanimljiva avantura o kojoj su dugo sanjali. U 2021. godini nedostatak hrabrosti, financijskih sredstava i slobodnog vremena sprječavali su ih da ostvare svoje snove. Konačno, ovi problemi će biti riješeni, a život će postati mnogo radosniji i sretniji. Imat ćete hrabrosti da odete na sastanak sa nepoznatom osobom, da se ponovno zaljubite, putujete i posjetite mjesta iz vaših snova. Ovakve aktivnosti i lijepe avanture iscijelit će srce od promašaja i razočarenja u prethodnoj godini. Dragi ovnovi, za vas će 2022. godina biti zaista magična. Djevica. Čak i one djevice koje su izgubile vjeru u svoju sreću uvjerit će se u 2022. godini da čuda postoje ne samo u bajkama i filmovima, već i u stvarnom životu. Moguće je da već krajem 2021. godine izgubite nadu zbog nekih prepreka i izazova, ali će im neki značajan događaj pomoći da se oslobode bola. Predstojeća godina će za vas postati period ispunjenja čak i najintimnijih želja, a život će postepeno početi da se ispunjava dubokim smislom, motivišući vas da ostvarite velika dostignuća. Jarac. Ljubav je riječ koja najtačnije i najbrže može da opiše sljedeću godinu, dragi jarčevi. Ljudi koji su se ozbiljno plašili da nikada neće uspjeti da urade svoj lični život, imaju šansu da upoznaju svoju ljubav. Put do ovog susreta neće biti previše lak, ali će se niz izdaje i problema sigurno završiti. Uspjet ćete da pronađete sreću pored osobe koja će vam pomoći da zaboravite na sve svoje nevolje i poteškoće. Za predstavnike ovog horoskopskog znaka u odnosima 2022. godina će također biti uspješna. Njihovi osjećaj će postati dublji, veze sa partnerom mnogo jača, moguće su i radosne vijesti na polju porodice. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.